Zahvaljujem građanima Varaždina i na odazivu što su po tom kišnom danu izašli na izbore i na tome što su odabrali listu SDP-a koju sam ja predvodio, tako da ja kao gradonačelnik imam praktički sada sigurnih 12 ruku. U prvome tjednu svibnja ide druga sjednica, odnosno prva radna sjednica na kojoj će se usvojiti novi varaždinski proračun i mislimo da ćemo imati bolje uvjete za kreditiranje za rješavanje varaždinskih bala. Dakle, to su ključne točke, dakle, morat ćemo donijeti i odluku o zaduživanju grada na toj prvoj radnoj sjednici. Želimo da, bez obzira što imamo većinu, da imamo kvalitetno vijeće, da imamo kvalitetne rasprave, sve ovo što dolazi, da imamo, ja ću reći, i oporbu i u odborima, pa ćemo se probati dogovoriti s njima. Sve što je stalo kreće odmah rad gradske uprave, bez obzira što neko misli nismo imali proračun, oni su radili, morali ove odluke donositi. Sad će imati jako puno posla, ali taj posao se mora obaviti što prije da bi naši sugrađani što prije dobili i te sve svoje novce koje inače dobijaju, ali i da se pokrene ponovo svi procesi života u gradu Varaždinu.